I danas ću pokazati tajnik Google-a. Prvo napišemo stay game. I ovako se piše. Tako. I mi ovdje vidimo ovakvu igricu. Pokažem ovu igricu. Ovako. Igra se ovako. Mi, ako ćemo ovdje na kružić, onda tu možemo da izaberemo voće. Evo, ja ću višnju izabrati. Možemo da izabrati što želimo. Ja ne znam šta ovaj znači, ali ja ću izabrati ovo. Izabrat ću ovo. Zeku i veliku. I može ovdje i boje da izabrati. I znate što sam zeku izabrala? Onda vidite. Zeka. Ne, ako zeka je beo, onda ću ja biti beo. Ne. Aj, sve opet moram sad da uradim. Evo vidite. Igramo. Mi moramo da uzmemo svi voće. Da, ovo je teška igrica. Ali još, kako se da izačem, evo. I sad ću pokazati kako ove igrice imam još. Ove sam htjela da pokažem. I ovo još nešto, ne znam šta. Ali ću pokazati ovu igricu. Znači, 3, 2, 1. Što zvuka nema? Čekaj malo. Možda. Ok. Ovo sam ja, žuti. I pa tako igrice. A kako sad da izađe? Ovako. Ima takve igrice. Ima još Xbox. I znate šta je najdobro u Xbox? Na primjer vidim. Ja sad ću probati da ne pobedim. Zato što vidite. On pobedi. Ima 1 point. I onako. Hop. I onako. Hop. I ja sad imam 1 point. To je jako dobro. Evo. Dalje. Evo igrice. Evo kako slike. Ova je naša igrica. I još imam kako se to može? Sonic možda. Sonic. Evo vidite. To je jako dobro. Pa to vidite. I evo ja sam pokazala svi tajni Google-a. Ako želite, stavite like ako želite da ja snimim još neke tajne. Ćao!